Uz ova za djecu svakako nezavidna vremena u kojima je zbog epidemioloških mjera zamjetan manjak aktivnosti, zabave i druženja, dodalo se ipak malo boje u njihovo okruženje. Točnije, na fasadi sportske dvorane Varaždinske četvrte osnovne škole osvanuo je prekrasan grafit koji nedvojbeno podiže atmosferu, a u kojem će uživati i učenice i učenici spomenute škole. Sama ideja potekla od ravnateljice škole Jasmine Dvorski, koja je uz pomoć grada Varaždina uspjela realizirati projekt koji će sigurno potaknuti i ostale škole s područja grada, a možda i neke druge obrazovne institucije, da učine isto. Živimo nova djetinjstva, živimo nove paradigme odgoja, više nego ikad potrebno je zajedništvo, pozitivne životne vrijednosti i jedna poruka, evo kroz street art, kroz grafite, i izuzetno smo ponosni i sretni što smo dobili braću Kosanović, jedne grafitere svjetskog glasa, kroz udrugu i naravno poticaj našeg osnivača. Vjerujem da će i vizualnim podizanjem, evo ove smeđe opeke koja je sada oslikana sa ekološkim detaljima, jednim dravskim motivima, naše djeci, našim roditeljima i svima zainteresiranima na ponos grada Varaždina. Evo, četvrta osnovna škola Cvrkuće. Za samo oslikavanje zida bio je zadužen poznati hrvatski grafiti majstor Slaven Kosanović, poznati kao Lunar, koji se Varaždinom i njegovim zidovima druži već nekoliko godina. Tom je prilikom otkrio zašto je odabrao motiv kojeg je počeo oslikavati na zidu. Ovo iza mene su isto dosta prepoznatljivi motivi prirode, kojeg se uvijek rado vraćam, jer priroda je jedna divna stvar koja nas okružuje i koju mislim da premalo cijenimo i doživljavamo. To je po meni definitivno, inače znam to puno mrkije izjaviti i reći, i dosta znam biti fatalistički nastrojen, po meni realistički, ali velim, priroda je jednostavno nešto što bi trebalo biti sastavni dio obrazovanja od koljevke do groba. Tijek radova oslikavanja dvorane pratila je i zamjenica varaždinskog gradonačelnika Sandra Malenica, istaknuvši kako grafiti, ali oni umjetničkog predznaka, svakako nisu strani u ovom gradu. Žareno i veselo, okrenuto prirodi, poruka je Lunarovog grafita koji ne samo da je promijenio izgled škole, već i cijele ulice.